Predsjednik Milanović otkazao vojnu vježbu Hrvatske ratne mornarice koja se trebala održavati od danas do subote u Kuparima. Reagirali i građani. Kako je grubo radi Putina i radi Ukrajine da se sa vojne. Nekako grubo radi turista, jel? Nije baš pogodno sada da se vježba. Može se to odlučiti ne damo u 10. mjesecu, a ne sad kad je sezona, jel? Zbog očekivanih gužvi na graničnim prijelazima iz policijske uprave građanima savjetuju da koriste alternativne granične prijelaze. Ukoliko se putuje u pravcu Crne Gore, da se umjesto graničnog prijelaza Karasovići koristi granični prijelaz Vitaljina, koji je također međunarodni granični prijelaz. I ovo ljeto turisti, ali i Dubrovčani, za pomoć se mogu obratiti policijskim službenicima iz cijelog svijeta koji su u grad došli u sklopu akcije Sigurna turistička sezona. Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti. Od danas do subote trebala se održavati i vojna vježba Hrvatske ratne mornarice i kopnene vojske na području Kupara. No do toga ipak još neće doći. Na sve su reagirali HDZ-ov ministar obrane Ivan Anušić i predsjednik Republike Zoran Milanović. 5 brodova. Toliko ih je trebalo sudjelovati u vojnoj vježbi Hrvatske ratne mornarice i kopnene vojske. Brodovi su već bili isplovili iz Splitske luke te su se nalazili kod luke Dubrovnik. Ipak na zapovjed predsjednika Zorana Milanovića, koji je rekao kako se vojna vježba ne smije održati, brodovi su se zaputili prema Splitu. Kako je grubo radi Putina i radi Ukrajine da se sa vojne. Nekako grubo je radi turista, jel? Nije baš pogodno sada da se vježba. Može se to odlučiti ne damo u 10. mjesecu, a ne sad kad je sezona, jel? Ne znam stvarno. Vrijeme je sad vruće, ne znam. Što općenito mislite o tim vojnim vježbama? Pa ne znam, možda i treba, ne znam. A objašnjenje zašto je tako odlučeno Milanović je uputio preko ureda predsjednika. Čim je obaviješteno planu hitnog održavanja situacijsko-pokazne demonstracije sposobnosti Hrvatske ratne mornarice 1. kolovoza, a nakon konzultacija s načelnikom glavnog stožera OSRH, predsjednik Milanović odlučio kako će se trodnevna vježba Harpun održati prema već donesenom godišnjem planu u okviru odobrenih financijskih sredstava u predviđenom terminu početkom listopada u vodama Srednjeg Jadrana. Vojne vježbe moraju se održavati, predsjednik Republike će u okviru svojih ovlasti osigurati nesmetano i redovito održavanje vojnih vježbi, ali one moraju biti uredno planirane i pripremljene, a ne ishitrene i na štetu hrvatskih građana i gospodarstava, u ovom slučaju hrvatskog turizma. Ministar obrane Ivan Anušić na ovu je temu odgovorio vrlo kratko. Po pripreme te vježbe i kada su već nastali određeni troškovi da se ta vježba održi, predsjednik je tu vježbu zabranio. Zašto? Ja nemam tu informaciju, nema niko od nas tu informaciju, to je pitanje isključivo za njega. Rečeno je i kako je riječ o redovnoj vježbi koja se održava svake godine nešto kasnije, ali se, kako je izjavio Anušić, htjela napraviti uoči proslave Dana pobjede i godišnjice Oluje. U jučerašnjim vijestima u prilogu o mogućem preimenovanju osnovne škole Lapad objavili smo djelomični odgovor ravnateljice Željane Pavlović, zbog čega je mogao biti izvađen iz konteksta. Ovim putem se ispričavamo zbog propusta, te odgovor prenosimo u cijelosti. Poštovani, kao ravnateljica osnovne škole Lapad mišljenja sam kako osnivač ima legitimno pravo mijenjati imena institucijama koje je osnovao, pa tako i osnovna škola Lapad. Na inicijativu vijeća roditelja i učiteljskog vijeća zamoljena sam da njihovo mišljenje prenesem osnivaču, a to je da su velikom većinom glasova, više od 90%, željeli da se škola i dalje zove osnovna škola Lapad. Kao djelatnik škole želim naglasiti da osnovna škola Lapad nosi svoje ime već više od 70 godina, te je kao takva prepoznata ne samo na lokalnoj, već i na državnoj razini. Škola Lapad svake godine polučuje izvrsne rezultate na županijskim i državnim natjecanjima, što pokazuju i rezultati nacionalnih ispita, koji su gotovo iz svih predmeta iznad državnog prosjeka. Naglašavam da je škola prije svega tu za dobrobit naše djece i učenika. Pozdravljam odluku osnivača da je ovu točku povukao s dnevnog reda Gradskog vijeća grada Dubrovnika, te smatram nepotrebnom da o tome dalje raspravljamo. U utrci za predsjednika Republike za sad se natječu Zoran Milanović, Dragan Primorac i Marija Selak Raspudić.
Evo što o svemu misle građani. Kakve protukandidate ima aktualni predsjednik? A što mislim? Ja mislim da je dosta sposoban i ono, pametan i bolje nego i današnji što je 50% bolje. Mislite li da neki drugi kandidat može pobijediti Milanovića i izuzeti mjesto predsjednika? Dragan Primorac, ja mislim da će biti drugi krug tu. On, Primorac i Milanović, drugi krug da ćete sigurno. Nemam pojma, pametan čovjek, ali što će mu to kad ima svoj zanat i uspješno u tome što radi. Ne trebamo kruha preko pogača. Njemu treba slave. Mislite li da bi netko mogao biti dobra konkurencija Zoranu Milanoviću u nadolazećim izborima? Ne misli oni komu ništa dobro. Da imaju ništa dobro, ne bi se kandidirali. Niti bi se ulazili u politiku. Da. Jeste li zadovoljni kakav je Zoran Milanović predsjednik? Malo uzburka, ali ništa više od tega. Pa što više to bolje, nek se bira ko je bolji. Je li mislite da je dobar izbor do sad od ovih što su se prijavili, odlučno odlučili kandidirati? Ne znam, ne mogu se ja njihove... Možete li zamisliti Dragana Primorca kao budućeg predsjednika? Visoko obrazovan, postigao dosta, bio je u HDZ-u, izbačen iz HDZ-a i sad se vraća, malo je čudno. Mislite li da je dobra konkurencija Zoranu Milanoviću? To ne bi rekao ništa, tu bi bio suzdržan. Uz novopostavljene rampe i podizne stupiće za red u prometu na Pilama brinu se i komunalni redari. Provjerili smo koliko posla imaju te koliko očekuju da će se situacija promijeniti uvođenjem novog prometnog režima oko grada. Vozači, pa tako i pješaci, već su se navikli na gužve na Pilama tijekom turističke sezone. Između autobusa, osobnih i taksi vozila često je teško kontrolirati situaciju. Ipak pomaci ili barem pokušaj se rade. Uz rampe i podizne stupiće promet nadziru i komunalni redari. Pa dobro, slušajte, sad znači ova sezona se uveo red na Pilama, znači sa ovom novom postavljenim stubićima i sa tamo sa rampom. Znači, sada je što se tiče platova Pile upravo doveden red, znači niko ne može ući ko nema voucher ili vinjetu, zavisi što mu je potrebno, s kojim vozilom dolazi, zavisi kako je ko gdje postavljen, neko je postavljen na Pile, neko je dobavljen na neke druge očevide po gradu. I to što se tiče Pila, znači tu smo zajedno u suradnji sa djelatnicima sanitata, sa zaštitarima i prometnim redarima. I usput su tu po cijeli dan budu s nama i policajci koji u slučaju nekakvih većih problema dolaze i pomažu nam za otkloniti nekakve nepravilnosti. Posla svakako ima jer vozila je sve više. Pa dobro, sad slušajte, što se tiče nekakvih prekršaja ovdje na Pilama, najvjerojatnije da su ostali i dalje problem taksisti, njih jednostavno ima puno, ko što općenito ima puno svih vozila jer srce je sezone, a prostor je takav kakav je. Znači, ograničeni smo sa prostorom i jednostavno svi se moramo malo strpiti, malo imati bolje živce i jednostavno da imaju nekakva pravila da taj protok vozila na ovom području prolazi što lakše. Uz to, komunalni redari paze i na druge moguće prekršaje poput ilegalnih ubacivača. Pa imamo, tu i tamo. Kako ko... Nekad imamo malo više, nekad malo manje, ali sankcioniramo. Naravno, uskoro nas očekuje uvođenje posebnog prometnog režima oko grada koji bi mogao olakšati situaciju. Sigurno sa smanjenjem broja vozila oko stare gradske jezgre da će se smanjiti i problemi. Znači, trebalo bi biti manjega zagušenja i to, tako da mislim da bi to moglo biti odlično. I na novi prometni režim treba se naviknuti, tako da će posla na Pilama neko vrijeme svakako biti. U sklopu projekta Ministarstva unutarnjih poslova Sigurna turistička destinacija i ovo ljeto su nam u goste došli strani policijski službenici, a njihov zadatak je poboljšati komunikaciju između hrvatske policije i turista iz njihovih zemalja.
Mnogi turisti na dubrovačkim će ulicama ovih dana susresti policajce iz svojih država koji govore njihovim jezikom. Naime, i ovo ljeto provodi se projekt Ministarstva unutarnjih poslova i turističke zajednice Sigurna turistička destinacija. Projekt je u stvari brend hrvatske policije, jer hrvatska policija je začetnik ovog projekta još 2006. godine. U sklopu projekta strani policijski službenici obavljaju službu zajedno s hrvatskim kolegama u turističkim destinacijama na hrvatskoj obali. Do sad je kroz projekt prošlo u ovih posljednjih 18 godina više od 1200 stranih policijskih službenika iz više od 20 stranih zemalja. Uglavnom se tu radilo o europskim zemljama, ali kao što vidite imamo kolege iz Kine, Koreje, Sjedinjenih Američkih Država. U policijskoj upravi Dubrovačko-neretvanskoj ove godine službu obavlja 13 stranih policijskih službenika. Tu su nam kolege iz Kine, kao što sam rekao, Poljske, Francuske, Albanije, Kosova i Crne Gore, koji u zajedničkim ophodnjama sa hrvatskim kolegama službu obavljaju u temeljnoj policiji, kriminalističkoj policiji, pomorskoj policiji, aerodromskoj, čak i u prometnoj policiji. Turistima je uvijek lakše prići policajcima koji govore isti jezik kao i oni, a mnogi se oduševe kada vide poznate uniforme. Već sudjelujem šesti put u tom projektu. Naša glavna zadaća je pomoć poljskim turistima, ljudima koji dolaze iz Poljske, da provode dobro vrijeme, da nemaju nikakvih problema. Većinom ba, to je to. Kako je reakcija turista na koje naiđete, ljudi iz vaše države, kakvi su za sada reakcije? Pa da budem iskren, na početku kad sam prvi put došao u Hrvatsku, malo su bili iznenađeni, ali sad nije baš tako. Često se čuje u poljskim medijima što tamo kaže da su došli policajci iz Poljske u Hrvatsku i većina ljudi zna da mi smo ovdje. Nemam nikakvog lošeg iskustva, svi su zadovoljni dobro, s dobro razgovorom, pa sve je u redu. Veliki je užitak biti ovdje i sudjelovati u projektu Sigurna turistička destinacija zajedno s hrvatskim policijskim službenicima. Nalazimo se u biseru Jadrana koji ima bogatu povijest i kulturno nasljeđe. Ima jako puno turista koji dolaze iz cijelog svijeta, uglavnom na ljetovanje, i jako puno kineskih turista koji su uvijek uzbuđeni kada nas vide u uniformama. Zajedno patroliramo s hrvatskim policajcima kako bi se kineski turisti osjećali što sigurnije i mislim da je projekt uspješan u tome. Turisti se osjećaju sigurnije, a policijskim službenicima sigurno nije mrsko vrijeme provesti u destinacijama kao što je Dubrovnik. Kako su nam rekli, Hrvatska je jako sigurna zemlja, pa je njihov posao dok su ovdje puno lakši. Iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske građanima je upućen apel zbog mogućih gužvi na granicama tijekom vikenda. Više o tome u rubrici Na dnevnoj bazi. Zbog očekivanih gužvi na graničnim prijelazima za vikend iz policijske uprave uputili su apel građanima, a više o svemu reći će nam glasnogovornica policijske uprave Dubrovačko-neretvanske Andrijana Biskup. Dobar dan. Dobar dan i vama i svim vašim gledateljima. Kao što je rečeno u najavi, upućen je apel građanima upravo zbog očekivanih gužvi. Nešto više o tome. Pa tijekom cijelog srpnja smo u stvari svjedoci velikih gužvi na svim našim prometnicama pa i na graničnim prijelazima naše policijske uprave. Upravo iz tog razloga evo želimo prije svega zamoliti građane za strpljenje. Te gužve su sasvim očekivane, bile su i prethodnih godina i svakako ih očekujemo i tijekom ovog produženog vikenda i u ostalom tijekom cijelog mjeseca kolovoza. Ono što evo možemo preporučiti onima koji planiraju svoja putovanja je da svakako se informiraju preko stranica HAK-a o tome kakve su gužve na graničnim prijelazima, oni imaju ažurirane podatke, a osim toga preporučiti možda korištenje nekih alternativnih graničnih prijelaza za sve one naše sugrađane
putnike, turiste koji možda planiraju putovanje izvan naše županije, pa evo svakako preporučamo ukoliko se putuje u pravcu Crne Gore da se umjesto graničnog prelaza Karasovići koristi granični prijelaz Vitaljina, koji je također međunarodni granični prijelaz. Ukoliko se putuje u pravcu Bosne i Hercegovine preko graničnog prelaza Brgat, može se koristiti i granični prijelaz Čepikuće na kojem je puno manja gužva. Je li postoje možda neki podaci od prilike koliko auta mjesečno pređe granicu? Gledali smo podatke, dakle kada se organizira policijska služba, onda naravno koristimo sve raspoložive podatke koje imamo iz nekakvih prethodnih razdoblja kako bismo u stvari uopće mogli kvalitetno organizirati službu. Gledali smo podatke za ovaj predstojeći vikend, podatke od prošle godine, dakle tu pričamo 130 tisuća putnika tijekom vikenda. Dakle, gledali smo podatke od petka do nedjelje. Otprilike se promet, mi gledamo vikend, dakle promet za vikend se kreće od 80 do 130 tisuća putnika. Pričamo o graničnom prelazu Karasovići koji je nekako pod najvećim udarom i definitivno se tamo bilježe najveće gužve. Ono što možda naši sugrađani trebaju znati je da infrastruktura graničnog prelaza takva kakva je, ona nije u nadležnosti policije. Međutim, trake, ulazno-izlazne trake za graničnu kontrolu su reverzibilne, što znači da ih mi možemo prilagođavati ulazima ili izlazima ovisno o potrebi. Tako smo, evo, u vrijeme ovih najvećih gužvi, kad su god objektivne okolnosti to dozvoljavale, mi koristili maksimalan broj izlaznih graničnih traka, dakle to su 4 izlazne granične trake. Mi tu moramo uzeti u obzir da izlazna granična kontrola, obzirom da smo vanjska granica Schengena, mora biti kvalitetna. Isto tako moramo uzeti u obzir da se na naš granični prijelaz nadovezuje granični prijelaz naših crnogorskih kolega, tako da moramo pratiti njihov tempo, inače ćemo u stvari imati blokadu, što nikome nije u interesu. Veliki je broj ljudi koji pređe granice, posebno kada su vikendi u pitanju. Je li u ljetnim vremenima povećan broj policajaca koji su na granici? Je, povećan je. Mi tijekom ljetne sezone dobivamo ispomoć iz drugih policijskih uprava, a unutar naše policijske uprave, odnosno unutar službi, se međusobno raspoređuje ovisno o tome gdje se u određenom trenutku očekuje gužva, određeno javno okupljanje itd. Dakle, apsolutno, sav posao se organizira prema unaprijed pripremljenim podacima, prema sigurnosnim pokazateljima. Ono što, dakle, apsolutno maksimalan broj policijskih službenika kojeg mi imamo na raspolaganju se raspoređuje na one strateške točke za koje mi procjenjujemo da su nam u datom trenutku izložene najvećim gužvama ili gdje očekujemo može biti neke probleme. Prema nekom dosadašnjem iskustvu, do kada će trajati ovakve gužve, je li to 9. mjesec, 10.? Pa evo, možemo se voditi iskustvom prethodnih godina. Situacija je bila takva, evo ponavlja se i ove godine, da tijekom srpnja imamo velike gužve velikog broja putnika. Najčešće su to tranzitni putnici koji samo tranzitiraju preko našeg područja, koji izlaze prema Crnoj Gori, iz Hrvatske izlaze prema Crnoj Gori, i taj tranzit se najvećim dijelom događa vikendima tijekom srpnja. Međutim, onda u kolovozu imamo obratnu situaciju, odnosno svi ti ljudi koji su nam izišli iz Hrvatske se vraćaju u mjesta svoga boravka, to su zemlje Evropske unije, tako da se svi oni onda negdje tijekom kolovoza i vraćaju. To su nam otprilike ti neki tranziti koji su takvi već godinama, i onda shodno tome mi se i prilagođavamo što se tiče konkretno granične kontrole, tako da nam je tijekom srpnja pojačana izlazna granična kontrola, a tijekom kolovoza će biti povećana ulazna granična kontrola. Svakako potrebno je strpljenje i... Pa evo, ponovit ću, nažalost, prometna infrastruktura nije nešto što je u nadležnosti policije. Policija zaista pokušava u okviru svojih mogućnosti, u okviru problema s kojima se svi mi suočavamo, omogućiti da protočnost putnika kako na prometnicama, tako i na graničnim prijelazima bude što bolja. Dajemo svoj maksimum i evo, nadam se da će građani minimalno osjetiti te gužve. Hvala. Hvala vam.
toliko o uputama za sve građane koji se odluče putovati u vikendu pred nama, a mi se vraćamo vijestima Libertas televizije. Servisne informacije donosimo u rubrici Libertas Info. Iz Sanitata su obavijestili kako će zbog izvođenja dramskog programa u okviru 75. Dubrovačkih ljetnih igara privremeno biti onemogućeno korištenje parkinga Gradac u subotu 3. kolovoza od 19.30 do ponoći. Dežurna je ljekarna Gruž. Na godišnjoj razini rast stambenih kredita usporio je sa 10,8 na 9,8%, više u poslovnim minutama. Građani Hrvatske, kućanstva i poduzeća povećali su zaduženje, odnosno iznos kredita koji otplaćuju. Kućanstva su pritom na kraju lipnja ove godine imala kredite u iznos od gotovo 23 milijardi eura, što je čak 11% više nego u istom periodu lani. Istovremeno, iznos kredita poduzeća iznosio je 15,05 milijardi eura, te je veći 4,6% u odnosu na lipanje 2023. Na kraju drugog tromjesečja i kućanstva i poduzeća odobrila su svojevrsne rekorde u kreditiranju. Iznos kredita poduzećima najviši od veljače 2012. dok je kod kućanstava rast gotovinskih nenamjenskih kredita zabilježio najveće godišnje povećanje od prosinca 2011. Od ukupnog iznosa kredita kućanstva najveći se dio 11,34 milijarde eura odnosi na stambene, dok su gotovinski nenamjenski iznosili 8,67 milijardi eura. Na godišnjoj razini rast stambenih kredita usporio je s 10,8 na 9,8%. Godišnja stopa rasta gotovinskih nenamjenskih kredita ubrzala je s 12,9 na 14,7%. Na kraju lipnja 2024. ukupni krediti domaćim sektorima iznosili su 44,5 milijardi eura, što je na godišnjoj razini povećanje od 6%. Krediti kompanijama iznosili su 15,1 milijardi eura i viši su 4,9% u odnosu na lipanje 2023. Još jedna promjena dolazi na jednu od najpopularnijih platformi za dopisivanje. Više u Libertas hashtagu. Metina popularna komunikacijska platforma WhatsApp konstantno razvija i testira nove opcije i mogućnosti koje brojnim korisnicima poboljšavaju iskustvo korištenja. Ponekad je riječ o velikim novitetima koji mogu značajno promijeniti način na koji se koristi WhatsApp, dok su u nekim slučajevima to manje, ali prilično korisne promjene za koje se mnogi pitaju zašto ih Meta nije predstavila ranije. Upravo je takav novitet najavljen za testnu verziju WhatsAppa za Androide, tako da je trenutačno dostupan ograničenom broju korisnika. Nova opcija omogućuje reakciju na poruku brzim dvostrukim dodirom na samu poruku. Riječ je o opciji koja već neko vrijeme dostupna na Instagramu, gdje je prilično popularna, te se na isti način mogu lajkati poruke na ovoj mreži. Ovakav način reakcije moguće je za tekstualne poruke, ali fotografije, videozapise i gifove, a brzim dvostrukim dodirom na te se poruke reagira emojijem srca. Naravno, na poruke će se i dalje kao do sada moći reagirati drugim emojijima, za što će trebati malo duže držati prst na poruci i onda među brojnim emojijima odabrati reakciju na poruku. Zanimljivo je kako se trenutačno čini neće biti moguće onemogućiti ovu opciju, što bi se u nekim slučajevima moglo pokazati problematičnim. Naime, ako slučajno dva puta brzo dodirnete neku poruku dok na primjer scrollate ekranom i pretražujete stariji sadržaj unutar razgovora, na tu poruku ćete reagirati sa srcem iako to možda niste htjeli. Pretežno sunčano i vruće bit će i sutra. Vremenska prognoza. Pretežno je sunčano te vruće i vrlo vruće, na Jadranu slab do umjereni jugozapadni vjetar i jugo. Najviša temperatura zraka većinom između 24 i 37 Celzijevih stupnjeva. Gruda je mjerila 29, Savta 30, Gorica i Lapa 31, Župa Dubrovačka, Gruž i Mokošica 32 Celzijeva stupnja. Na Mljetu 26, Korčula 30, Lastovo i Trsteno 31, Ston 32, Ploče 34, a Metković 37 Celzijevih stupnjeva.
I sutra pretežno sunčano i vruće, vjetar većinom slab, na Jadranu slabo i umjereno jugo i jugozapadnjak. Najviša temperatura zraka uglavnom od 24 do 34 Celzijeva stupnja. Daljni porast temperature zraka u cijeloj će zemlji pogoršati biometeorološke prilike. Meteoropati i kronični bolesnici mogu osjećati manjak energije i radnog elana, a poseban oprez savjetuje se srčanim bolesnicima. Svima se preporučuje izbjegavati fizičke napore u najtoplijem dijelu dana, dobro se hidrirati i koristiti UV zaštitu kože i očiju. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima Libertas televizije. Vi svakako i dalje ostanite uz naš program. Slijede vijesti N1 televizije. Hvala na pozornosti. Doviđenja.